Sa mnom su danas ovdje vrlo uskoro, a neki su već izašli, bivši članovi stranke Fokus, a od toga tu su i moji kolege iz bivšeg predsjedništva, gospodin Nenad Panijan i gospodin Magrić, gradonačelnik Dugog Sela, gospodin Panijan, i načelnik općine Križ, gospodin Magrić. Osim nas, tu možete vidjeti ljude diljem Zagrebačke županije, od općine Stupnik, od općine Pisarovina, Klinča Sela, grada Jastrebarskog, grada Svete Nedelje, te isto tako ljude iz grada Zagreba. Ono što je i tema ove presice, od danas Fokus, nažalost, prestaje biti parlamentarna stranka, ujedno ne bude više imao niti klub na Zagrebačkoj županiji, točnije u Skupštini Zagrebačke županije, s obzirom da 4 skupštinara također idu u neovisne vode, te jedan cijeli niz vijećnika, članova, te gradonačelnik Dugog Sela, načelnik općine Križ i moja malenkost napuštamo stranku Fokus. Bilo je puno razloga koji su bili napisani zadnjih mjeseci. Osobno znao sam da će biti i otrovnih strelica, znao sam da će biti možda i nekih napada pa i spinova. No ovim putem, s obzirom da vas je ovdje tu puno, reći ću vam odmah da nikakve otrovne strelice, niti nikakve napade, niti nikakva brisanja ili bilo što drugo, ja neću ovaj puta raditi. To prvenstveno govorim zbog toga što u Fokusu ima stvarno divnih i krasnih ljudi, ima kvalitetnih pojedinaca, ima ljudi koji su jako vrijedni i jednostavno ne želim da to čitaju i da to slušaju, mislim da jednostavno to nisu zaslužili. Prije 8 godina sličan scenarij se dogodio u mom gradu u Svetoj Nedelji. Tada su se praktički isto tako dogodili određeni raskoli i baš zbog toga sam odlučio sada pred jesen jednostavno presjeći da se nekakva trakavica ne bi rastezala i zato idem neovisno. Također bih naglasio prvenstveno za svoje građane da će se i dalje raditi svi projekti, kako je vijeće isto tako jedinstveno, većina je isto tako stabilna, neovisna i mislim da ćemo i dalje moći surađivati i moći naravno naprijediti sve naše projekte, sve napraviti kako bi naravno mirno mogli dočekati i sljedeću godinu, a i mnoga buduća razloga. Osim toga, naglasio bih kako mi je žao kao osnivaču stranke Fokus da je to otišlo u ovom smjeru. Tu je sad isto tako jedan ogroman kredit koji je stranka podigla, ali ja vjerujem da će se uspješno vratiti kroz novac koji je dobiven od saborskog mandata. Toliko za sada od mene, a sad bih prepustio riječ gospodinu Panijanu iz Dugog Sela. Dobar dan svima. 2002. ušao sam u politiku. Dražen Budiša, HSLS, liberal, slobodan čovjek. Nakon 12 godina izašao sam van. Došli su po meni iz HNS-a, ušao sam dobre volje u HNS, još jednu liberalnu stranku, dogodilo se isto. Po treći put se dogodilo isto. Meni je sad preostao samo ovaj grb gore. Ništa drugo. Ja ne mogu robovati narcisoidnosti pojedinaca koji ne cijene uspjeh onih koji su uspješni. Da smo mi hodali po ministarstvima, gradilištima, trpili uvrede, oni su kuhali iza leđa. Njihova stvar. Žao mi isto kao i gospodinu Zurastu, tih članova stranke koje smo 4 godine okupljali, nažalost vidjeli se sada uzaludno. Ograničili su nam u djelovanju, omalovažili naše uspjehe na parlamentarnim izborima i mi jednostavno nemamo prema svojim prijateljima i članovima stranke Fokus koji smo mi doveli u jednu poštenu stranku više obraza ostati s tim ljudima na istom mjestu. Republika Hrvatska ima šansu, ali nažalost izgleda da sam ja taj koji ću reći da liberala više u Hrvatskoj nema. Hvala. Evo, dobar dan svima, obratit ću vam se ja kao načelnik općine Križ, moj ime je Marko Magdić, ja sam od suosnivača stranke Fokus, sa poštenim iskrenim namjerama smo ušli u ovu cijelu priču, no toj priči je došao kraj i evo, ne želim odljevati žuć, niti biti preoštar, to je sve politika, u konačnici mi ćemo djelovati kao nezavisni i dalje ići na svoje lokalne razine, djelovati uspješno kao i do sada, a svojim, evo, dojučerašnjim bivšim kolegicama i kolegama želim puno sreće i uspjeha u radu. Imate li kakvih pitanja? Slušao sam što kandidat, nisam konkretno čuo razlog zašto. Pa evo, kao što je pisano po medijima, mi smo isto tako probali kroz unutar stranačke institucije i kroz organizacije. Možemo komotno reći se izboriti za svoje mjesto pod suncem, znači promijeniti predsjedništvo, da se promijeni isto tako i predsjednik.
nažalost smo u toj namjeri isto tako onemogućeni. Ukoliko vam treba baš svjedočanstvo kako je to izgledalo, tu su pored mene i članovi koji su sudjelovali na tim sastancima, na tom sastanku. Jednostavno mi sa takvom politikom, ako to možemo i nazvati tako, jednostavno se ne slažemo i odlučili smo ići na isto. To znači za vaše nastupe u ovih saborskog zastupnika, hoće li se vaše politike mijenjati? Može li možda, evo, s druge strane trga, Andrej Plenković računati na vašu podršku? Već sam čuo taj spin u više navrata, ne. Da sam to htio, već bi to napravio, znači i dalje ću djelovati neovisno kroz ovaj saborski oporbeni klub. Biću konkretan, ali nikad neću vrijeđati. To jednostavno nije moja politika. Ja mogu sa svima popričati, mogu sa svima razgovarati, ali bez uvreda i bez svega. Što se tiče mojih politika, mogu se mijenjati ponekad stranke, možete vi biti neovisni, ali moje politike se ne mijenjaju. Mene i dalje zanima taj jedan, mogu reći komotno, jedan zdravi ekonomski patriotizam i napredak Hrvatske, prvenstveno napredak mjesta gdje živim u Kerestincu, pa dalje napredak Svete Nedelje kao grada, napredak županije i napredak u ostalom i Hrvatske. Vidimo i sami kako nam je demografska slika, vidimo i sami što se tiče gospodarstva da tu ima potencijala, samo je što treba malo pogurati kroz zdrave politike i zdrave zakonske okvire. Tako da moje politike se neće promijeniti.